Poštovani gledatelji, dobra vam večer, dobrodošli još jedno Otvoreno Hrvatske televizije. Branitelji su na 130. dan prosvjeda bili na Pantovčaku, gdje su zamolili predsjednicu da posreduje kod premijera kako bi se riješili njihovi problemi. E sad, s obzirom na kvalitetu odnosa dvoje najvažnijih ljudi u državi, teško je očekivati bilo kakav pomak. Istovremeno, ministar branitelja poručuje, a mogla i mene zvati. Kada i kako će završiti prosvjed u Savskoj, analiziramo večeras u emisiji u kojoj gostuju Đuro Glogoški, Franko Vidović, dobro večer, Zoran Erceg, dobro večer, Tihomir Dujmović, dobro večer, i Branko Vukšić, dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Ruža Ištok. Branitelji prosvjednici broje 130. dan u Savskoj. Danas ih je na Pantovčaku primila predsjednica države. No, nije ih pozvala na odustajanje od prosvjeda. Nije nas pozvala, naprosto. No, branitelji su pozvali predsjednicu da bude nositeljica inicijative dijaloga između njih i državnih institucija. Pa sigurno može razgovarati sa predsjednikom vlade, da kao predsjednica Republike Hrvatske da svoj doprinos i da se uključi u rješavanje problema. Ono s posebnim naglaskom, da se radi o hrvatskim braniteljima koji su stvarali hrvatsku domovinu i da su hrvatski branitelji ti koji ne žele podjele u hrvatskom društvu kao što to neki pokušavaju napraviti cijelo vrijeme. A da će predsjednica uistinu pomoći rješavanju njihovih problema, piše među ostalim u priopćenju iz njezina ureda. Predsjednica je prihvatila prijedlog predstavnika udruga da bude dijelom inicijative koju bi činili predsjednik Hrvatskog sabora, predsjednik Vlade Republike Hrvatske, predsjednica Ustavnog suda i predstavnici vjerskih zajednica, kako bi se prosvjed u Savskoj ulici okončao u skladu sa zakonima RH uz puno uvažavanje vrijednosti Domovinskog rata i doprinos branitelja obrani Republike Hrvatske. Isto tako predložila je i osnivanje zajedničkog radnog tijela ureda predsjednice i braniteljskih udruga u cilju održavanja trajnog dijaloga. Za dijalog je i ministar branitelja, no nitko ga, kaže, na sastanak nije pozvao. To je, ja mislim, četvrti ili peti put da se predsjednica sastaje s prosvjednicima, a još uvijek se nije sjetila da postoji i legalni, zakonito izabrani ministar hrvatskih branitelja. Bilo bi mi drago da i mene pozove, da iznesem, da čuje onu drugu stranu priče i da konačno utvrdimo da li je to politički uvjetovano ili stvarno. Na pitanje boji li se da će predsjednica zatražiti i njegovu smjenu, odgovara, sve je moguće. Ipak za suradnju je otvoren. Da, naravno, ja poštujem institucije ove države i itekako poštujem instituciju predsjednika, odnosno predsjednice Republike Hrvatske. Nažalost, u suprotnom smjeru do sada to nije pokazano, ali mandat je tek počeo i imamo vremena. A branitelji vrijeme ne gube, pa je Đuro Glogoški nakon Pantovčaka posjetio sabor i razgovarao s predstavnicima klubova HDZ-a i HDSSB-a koji im daju podršku za saborsku raspravu o pravima branitelja. No, kako ju je nemoguće provesti bez trećine, pred saborom će sutra prikupljati potrebne potpise preostalih zastupnika. Ono što je najvažnije svemu tome da se obavezuje Vlada Republike Hrvatske da sva prava hrvatskih branitelja vrati u jedan zakon. Pravo branitelja je i da ne podržavaju prosvjed, što je javno iskazao autor Facebook stranice Dosta je, stop agresiji Šatorđija i Savske, koju danas podržava više od 12.000 građana. Zoran Erceg, bivši je snimatelj HTV-a, prije 23 godine ranjen na zadatku u Sarajevu. U tijeku najžešćih borbi snimatelj Zoran Erceg je ranjen. Izvan je životne opasnosti, pogođen je snajperskim dum-dum metkom u lijevu natkoljenicu. Zoran Erceg prebačen je u splitsku bolnicu. Danas je 80%-tni invalid. Šator je jučer i sam posjetio. Moje osobno mišljenje, ministar Matić je heroj. Ja mislim da politika već dugo vremena stoji iza branitelja, da zloupotrebljava branitelje. Bez obzira koja politika, lijeva ili desna. I mislim da je to prljav posao koji radi. Za pohvalu nije, kaže, ni činjenica da je prosvjed u Savskoj nelegalan. Da je on to legalizira, pa da to bude u zakonu. Odnosno, pardon, da to bude po zakonu. Da njihovo protest, jer ja ne negiram pravo nikome da protestira. Ali kad već protestira, protestirajmo na način koji je doličan, koji bi trebao biti doličan hrvatskim braniteljima. Iako ih kritizira, branitelji su ga dolično primili u šatoru. Zamislite jednu konferenciju da napravi HDZ i dođe Milanović na nju i priča. Ili da napravi SDP i dođe Tomislav Karamarko. Na ovaj način smo pokazali šta je demokracija u zemlji. Demokracija u slučaju prosvjeda prema mnogima ima različito ime.
Na Facebook stranici HRT Vijesti postavili smo pitanje kada će završiti prosvjed branitelja. Što mislite? Dio tih vaših komentara kao i pitanje gostima koje tijekom emisije želite postaviti možete to učiniti na SMS 611-660 uz prvu ključnu riječ otvoreno. Dio tih komentara bit će objavljeni na kraju emisije. Vidjeli smo dakle uvodnu reportažu. Gospodine Glogoški, bili ste kod predsjednice države. Što vam je rekla? Navodno se okuplja jedna široka skupina, grupa ljudi koji bi trebali krenuti prema rješavanju ovog problema prosvjeda. Pa mi smo prije svega predsjednicu upoznali s problemima, razlozima zbog kojih smo Savska 66. Dali smo informacije predsjednici o svemu onome što smo do sada poduzimali u cilju pronalaženja rješenja i zamolili smo predsjednicu da se aktivno uključi u rješavanje problema. Kao što mi je poznato, jučer smo na konferenciji za tisak rekli da ćemo uputiti dopise predsjedniku vlade, predsjedniku sabora, predsjednici Ustavnog suda i predstavnicima vjerskih zajednica u Hrvatskoj, da i njima damo informaciju zašto smo u Savskoj, da im damo informaciju što smo do sada poduzeli u cilju rješavanja problema i da nakon toga svi zajedno sjednemo za stol i pokušamo pronaći odgovarajuće rješenje. Dobro, jučer ste najavili i masovne prosvjede zajedno sa udrugom Blokirani, zajedno sa otpuštenim radnicima Hrvatskih željeznica. Kad to planirate organizirati? Što se događa? U četvrtom mjesecu planiramo znači taj skup zajedništva potpore za Hrvatsku koji će se držati ovdje u Zagrebu. Prema sadašnjim informacijama i broju prijava koje imamo, on će se morati održati na nekoliko trgova u Zagrebu. Kako to mislite? Puno ljudi je najavljeno? Ja, puno ljudi, da. Uh-huh. Koliko udruga, koje udruge, što? Pa ne samo udruge, znači ne samo predstavnici udruge iz Domovinskog rata, već i blokirani i svi ostali obespravljeni koji su u hrvatskom društvu. Dobro. Kako to da se ujedinjujete i da krećete u stvari u jedan otvoreni rat, rušenje vlade? Nije ovo otvoreni rat, nije ovo rušenje vlade. Jednostavno želimo pokazati da Hrvatska s ovakvim načinom rada političara nema nikakvu budućnost. Mm-hmm. Ono što želimo to je napraviti jedno zajedništvo, da stvorimo budućnost za sve one koji žele živjeti u hrvatskoj domovini. Jer vidimo, svjedoci smo posljednjih godina koliko je mladih otišlo iz Hrvatske. Nažalost, niti jedna rasprava u Hrvatskom saboru se nije provela o tome koliko ljudi odlazi iz Hrvatske, koji su to razlozi, zašto Hrvatska jednostavno nema budućnost. Vidjeli smo neki dan podatak, 923 liječnika su zatražila da odu iz Hrvatske. Dobro, ali ovaj prosvjed nije zbog liječnika, nego zbog branitelja. Tri ključne točke, ono što tražite, ukratko. Tri rečenice. Znači, rekli smo, tražimo smjenu ministra Matića, njegove zamjenice iz pomoćnika, iz razloga što nisu zaštitili hrvatske branitelje, članove njihovih obitelji, dignitet Domovinskog rata. Drugo? Tražimo vraćanje svih prava u Zakonu o pravima hrvatskih branitelja i treće, tražimo Ustavni zakon o pravima hrvatskih branitelja kako političke opcije ne bi manipulirale pravima i zakona i samim hrvatskim braniteljima. Gospodine Erceg, vi ste osnovali Facebook grupu Stop teroru Šatorđija. Nakon toga ste došli u šator u Savskoj, družili ste se sa prosvjednicima, između ostalog i sa gospodinom Klemom ste zajedno nastupili. Šta je sad? Jeste vi za prosvjed ili ste vi protiv prosvjeda? Svatko ima pravo na prosvjed. Svatko ima pravo na prosvjed, pa tako i branitelji. Međutim, ono što meni nije drago, što mi smeta, jest da prosvjed nije legalan, da prosvjed nema svoj zakonski oblik. Ja bih molio i došao sam u šator da zamolim branitelje, moje suborce, da učine taj mali korak, da ispune taj jedan mali papir, jer ako nije problem, ako je ministar policije izjavio da on njih tolerira i ovako nezakonito, onda zašto je problem ispuniti taj jedan mali papir pa da taj prosvjed dobije svoju legalnu formu? Što ako im ne odobre taj papir? Molim? Što ako im ne odobri MUP taj papir? Pa ja ne bih, mislim da sad nema smisla kalkulirati što ako ne odobri. Mm-hmm. Ministar je evidentno objasnio, odnosno izrazio želju da oni prosvjede koliko god žele. Ok, to u redu. Ali dajte da se ponašamo u ovoj hrvatskoj državi po zakonu. Dajte da poštujemo Ustav Republike Hrvatske, da ne rušimo ustavno-pravni poredak Republike Glogoški, Hrvatske. Ovo je točno što govori, dakle, gospodin Erceg. Ako su se branitelji borili za ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske, onda bi vjerojatno trebali tražiti neku konkretnu, poštivati zakonsku regulativu i tražiti odobrenje za proizvod. Ja vas molio da nam kažete ko je, ili ministar Ostojić, ko je rekao da je ovaj prosvjed nelegalan? Ni sam ministar Ostojić to nije rekao. A kada gospodin Erce govori o zakonima, kako je moguće da on u ovoj emisiji doveo psa bez brnjica? Znamo točno što u zakonu piše. Zašto on ne poštuje zakon? Pa ja sam kao urednik emisije odobrio da životinja uđe u studio. Djeluje mi mirno i staloženo, tako sam procijenio. A koliko sam čuo od gospodina Ercega, pas je ovdje u terapeutske svrhe. Zašto je došao sa psom?
pa se ne odvaja od mene, a to je točno. Psi moraju nositi brnjice, ali po zakonu samo opasni psi. Ovaj pas ne spada u opasne pse i on nema zakonsku obavezu da nosi brnjicu. Dobro, ajmo mi se sad vratiti na temu ove emisije, a to je dakle prosvjed u Savskoj, to je između ostalog i posjet branitelja Pantovčaku. Gospodine Vidoviću, svjedoci smo otvorenog rata između Pantovčaka s jedne strane, Banski dvora s druge strane. Može li Kolinda Grabar-Kitarović biti ta posrednica koja će spustiti loptu na zemlju i riješiti ovaj problem? Pa mislim da se tu ne radi ni o kakvom ratu. Mislim da je to pretjerana riječ, kakav rat po Bogu. Pa jeste vi pratili vijesti zadnji dan? Jeste pratili vijesti zadnji dan? Da, pratio sam jeste. Ja sve, tu se radi ja sam isto, pa nismo o očitom nepoznavanju Ustava od strane predsjednice, jer je izletila i sa zahtjevom za ostavkom premijera Milanovića, na što ona kao predsjednik države nema pravo. Naime, vlada, znamo, vuče svoj legitimitet i legalitet i sabor. Dakle, i ovo danas sa braniteljima, ja isto mislim da je greška. Sa jedne strane pozdravljam inicijativu, svaku inicijativu koja će ići u smjeru rješavanja situacije koja se sad odvija u Savskoj 66, a sa druge strane joj zamjeram što nije pozvala ministra branitelja i što je uopće došla u šator kao predsjednica države, a bez pratnje ministra branitelja. Zašto ne bi došla u šator? Ne, ne, došla bi u šator. Nije taj dio sporan, nego je sporan dio što je došla bez ministra branitelja po meni. Jer ministra branitelja je taj koji operativno provodi određene stvari u djelo. On je praktički taj ministarstvo i vlada koji stoje iza zakona. Dakle, u svakom slučaju mislim da tu mora postojati dijalog. Mm-hmm. Prema tome, mislim da je predsjednica da želi doista iskazati dobru namjeru da bi ministar branitelja bio sigurno s njom. Evo, ja se nadam da će ga idućih dana sigurno pozvati. Kolega Dujmoviću, slažete li se vi s ovim? Ja razumijem da u policiji mora postati jedna količina demagogije, ali ova količina demagogije je prešla svaku granicu. Dakle, mi živimo današnji trenutak Hrvatske u kojem ljudi masovno odlaze van. Bio sam nedavno u Iloku, rekli su mi da je 840 ljudi odande otišlo u godinu dana. Ovo je kao Titanik. Mi raspravljamo o 150 tema, o tome imali pas brnjicu, nemali, trebali biti ministar tamo. Ljudi odlaze van iz ove zemlje, mi ne razgovaramo o osnovnoj temi. Ova vlada vodi zemlju u propast. Ljudi su gladni, doslovno gladni, oni koji nisu bježe van. O tome se ne raspravlja se o svemu, samo ne o tome. Kad smo kod demagogije. A kad se razgovara o ovoj temi, to isto preko svake mjere ima demagogije. Bit problema, kako ja barem to gledam, branitelja i ministarstva i vlade počeva zapravo od trenutka kad je ćirilica došla na dnevni red, odnosno kad je zakon o braniteljima došao na dnevni red. Godinu i pol dana, ako nisam u pravu, nek me isprave. U godinu i pol dana postoji suradnji, postoji kontakt braniteljskih udruga i ministra branitelja. Kad je taj zakon ušao u fazu iz koje se vidjelo da se zahtjevi branitelja uopće neće usvojiti i kad je na dnevni red došla ćirilica i kad smo vidjeli Freda Matića koji je rekao da, slažem se s time da se hapsi 40 ili koliko branitelja u Vukovaru kad skidaju ćirilične ploče, onda su ti branitelji morali eksplodirati. Reći, čekajte, mi ne možemo stajati uz to. Mi raspravljamo, imaju li oni dozvolu za šator, nemaju li, je li problem u socijalnim, uopće se ne radi o tome, radi se o tome da je vlada svojom politikom rušila osnovne postulate zbog kojih su se ti ljudi tamo borili. Pravda, pravna država, koliko vukovarskih silovatelja se šeta po Vukovaru, pa zašto se ne hapse ti ljudi? Zašto se iz te perspektive ne gleda na njihove zahtjeve i na njihova traženja? Ne. Imaju li dozvolu o šatoru? To je tema. A nije tema šetaju li se vukovarski silovatelji tamo ili ne. Koliko imam policajaca koji odlaze u Srbiju na spavanje, koji su pucali po tim braniteljima i abolicijom su završili u hrvatskom MUP-u. To je tema. A sad vi svi skupa možete nastaviti raspravljati o tome da li ima dozvole za šator, jer je to baš vrhunska domena pravne države ili ne. To je takva demagogija da se to više, nemojte se ljutiti, ne da sluša. Dobro. Što onda predlažete kao temu? Predlažem pravu temu. Prava tema, otvorite pravu temu. To je prava tema koja njih muči. Uh-huh. Fred Matić u intervju neki dan kaže da u stilu može i biti sram da koriste od njih toalet i vodu. Pa koji je to nivo? Ili ima taj čovjek, kako se brije Fred Matić, obzirom da nema obraze? Pa kako može im zamjerati? On njima zamjera što im pazite do koje sekvence to ide. Mi braniteljima dajemo toaletu i dajemo im vodu, a on je ovako prema meni. Dakle, raspravljajte o pravim stvarima. Što branitelj muči? Ovo o čemu vam ja govorim. To je tema. Branitelji ne mogu stati uz takvu politiku, a Fred Matić mora stati jer je to politika vlade Zorana Milanovića. Ljudi se osjećaju obespravljeno. Slušam gospodina Dujmovića i ne vjerujem što sve čujem ušima. Dakle, radi se o tome da ne raspravljamo uopće o nečem što je nebitno. Raspravljamo o poštivanju zakona. Spomenuli ste ćirilicu. Da.
Pa to je ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina. Nakon toga je izglasan na gradskom vijeću grada Vukovara. Da. Obzirom da su se stekli uvjeti po popisu stanovništva, ja ne znam šta vi zagovarate, da ne poštivamo zakone Republike Hrvatske. Pa imate ustavni sud koji rekao da ne stavljate ćirilične ploče koje se opet stavljaju. Jasno da ćemo poštivati zakone Republike Hrvatske. Pa onda i da smo se za to na kraju krajeva i mi svi borili. Naravno, napravite u Vukovaru ono što ste napravili u Vrgorcu. Pogledajte koliko ljudi živi u Vukovaru, a ne živi u Vukovaru. Ovo je neobična situacija. Drugi se svađaju, a vi šutite i uživate. Prije svega, dajte mi riječ. Slušao vas. Dakle, vi ste prije nekoliko dana sudjelovali u protuprosvjedu na kojem se okupilo 200-tinjak ljudi. I dakle, dvije prosvjedne kolone, odnosno jedna puno veća grupa braniteljskih prosvjednika, jedna kolona koja je išla niz Savsku, su se umalo susrele. Što bi se dogodilo da nije bilo to kordona policije? Jel bi pala krv? Kako bi izgledala? Prije svega, policija obavila dobar posao. Policija je tamo trebala. Dvije grupacije se nisu smjele susresti i mislim da je vrlo pametno postupljeno. Ono što je došlo do izgreda, došlo je, ja ne odobravam taj izgred, ne znam ko su ti ljudi koji su htjeli probiti kordon. Ja sam ne probio kordon, sa svojom iskaznicom sam otišao na drugu stranu. I sad prvo da kažem zbog čega sam bio u toj koloni. Ja sam bio u toj koloni. Na internetu sam vidio Ministarstvo unutarnjih poslova, saborskog zastupnika, pa su me morali policajci pustiti, jer sam htio vidjeti u drugu stranu isto tako doći. I ušte na drugu stranu? I doživio sam vrlo salve uvreda koje ne bi nikom poželio. Tako da, kad gospodin Klem kaže mi nikog nismo vrijeđali, mene su vrijedili 100 puta u pola sata. Ne gospodin Klem, ne gospodin Glogoški, ali i jedan branitelj iz Slavonije, s kojim smo poslije čakulali malo duže, jer ako pustite čovjeka, ima pravo na svoje mišljenje. Ja sam došao zbog toga što se ne slažem s onim što se poručuje iz šatora. Zato što mislim drugčije. I zato što smatram da Hrvatska mora dopustiti različita mišljenja. Ni zbog čega. Ja nisam išao protiv gospodina Glogoškog, Klema, bilo koga. Ja nisam išao protiv branitelja. Ja sam samo htio reći, postoje branitelji koji misli je drugčije. Ja ću dati podršku drugčijem mišljenju kao što dopuštam, ili tko sam ja da dopuštam, ali kao osoba dopuštam svima, pa i braniteljima u Savskoj 66, da drugčije misle. Međutim, svi oni koji ne misle, kao što misli jedna skupina ljudi, su izdajice, probisvijeti. Meni je rečeno tog dana da su mislili da sam Hrvat, ali nisam Hrvat, nek sam Srbin, ali nisam ni Srbin, nego sam izrod srpski. Što nema nikakve veze. Prema tome, bio sam vrlo žalostan nakon svega toga. Bio sam žalostan prvo što je došlo malo ljudi protuprosvjednika. Bio sam žalostan što je incident bio napravljen. Bio sam žalostan zato što su s druge strane dolazile one uvrede koje ja nikad nisam uputio toj strani. I nikad neću dopustiti da se itko vrijeđa bilo koga. A ovo zagaženje, samo malo da sam dovežem za gospodina Dujmovića, 25 godina se osnovni postulati u Hrvatskoj gaze. Jedino mi je čudno. Kako to da je 2001. su se digli branitelji protiv da se gaze postulati i kako to da se opet za vrijeme tobožnje lijeve vlade, jer ovo nije lijeva vlada, neoliberalna, nesposobna vlada, što se u potpunosti slažem, nego to mi je čudno. Ja bih molio da mi i gospodin Glogoški pojasni da li ima slučajnosti, da li je to slučajnost ili je to namjera. Da li svaka lijeva vlada smeta branitelji? Jer ako to smeta, onda je nešto opasno u ovome društvu. Ako je princip da će se boriti protiv svake vlade, vidjet ćemo već iduću, jer mislim da SDP nema nikakve šanse ostati na vladi, jer nije opravdao ove svoje 4 godine. I slaže se s tim, sa kolegom Dujmovićem, sve je počelo na ćirilici. Tada je gospodin Milanović trebao 5 dana sjediti sa braniteljima, učiniti sve da se pokuša naći neke kompromise. I to sam govorio u Saboru, ja to ne govorim prvi put, u Saboru sam to govorio. Ali opet ne dopuštam da se Čekići, ne dopuštam. Protiv toga sam da se Čekićima razbijaju ploče na kome je hrvatski grb i da dolazi do bilo kakvih fizičkih sukoba. Ali premijer je tu najodgovorniji zbog čega? Jer obnaša najvišu funkciju, on je taj koji treba zvati na kompromise, on je taj koji treba... I sad dobijamo koju situaciju? Da dva brda su se počela svađati. Odnosno dvije najvažnije osobe u Hrvatskoj ne razgovaraju, kao što ni premijer ne razgovara sa pola svojih ministara. Gospodine Glogoški, htjeli ste reagirati, slušam. Da, evo nekoliko stvari. Prije svega bih volio da čujem koje to poruke branitelji šalju iz šatora. Druga stvar, da li ste pogledali transparente oko sebe kada ste bili u onoj skupini? Prvo, onaj natpis, stop teroru šatoraša. Ko
kojem teroru i kojeg šatoraša, gospodine Vukšiću? Zašto niste reagirali kada su određeni mediji uzeli tijelo Josipa Klema i Đure Glogoškog i stavili gore Štakorovu glavu? Zašto tada niste reagirali? Da vam odgovorimo. Odgovorit ću vam još jednu stvar drugu. Da. Kad ste pitali zašto, kad je SDP na vlasti, reagirali smo 2001. kad nam je ta politička opcija skinula 60% preko noći. Reagirali smo i kada nam je HDZ 100%-ima htio skinuti za 10% mirovine. Reagirali smo i sada kada našem prijatelju nije 100%-ima skinuo. Nije 100%-ima. Tako je. Reagirali smo i sada. 2 godine razgovaramo s ministrom Matićem o tome. Našem prijatelju, 100%-om invalidu koji je u kolicima, taj dotični ministar Matić je onemogućio pravo na njegovatelja koji je ostvarivao 17 godina. 17 godina ostvarivao, gospodine Vidoviću, 17 godina. I sada, kažem, pitanje provedbe zakona. Dobio je čovjek prvostupansko rješenje prošle godine u 6. mjesecu. Žalio se, ako ministar Matić poštuje zakon, zašto mu onda u zakonskom roku nije odgovorio na to rješenje, niti pozitivno, niti negativno? Sam ministar ne provodi zakon. Evo, gospodine Vidoviću, htjeli ste vi reagirati, imamo nekoliko reakcija. Ovo što spominja gospodin Glogoški, mi znamo kome se radi, ali ja neću ime spominjati. Dakle, u principu radi se o invalidima HVO-a, 100% invalidima HVO-a, koji su praktički zbog potvrde, jer ne mogu izvati potvrdu o pripadnosti Hrvatskoj vojsci. Jer oni i nisu bili Hrvatskoj vojsci, kad su bili HVO. Dakle, dugi niz godina se ta prava ostvarivala. Nakon toga je Hrvatska došla u situaciju da je dobila tužbi u vrijednosti, odnosno isplatila je do sada, u vrijednosti od oko 32 milijuna kuna i još je nekih 30-40 milijuna kuna praktički čeka kao utuženje. To su lakši invalidi, dakle, i ljudi koji su bili u postrojbama HVO-a. Da su ljudi koji su bili u postrojbama HVO-a, koji su imali pravo na umjetne ruke i noge, izgubili pravo... Ne, nisu. Dakle, mi smo imali situaciju da to moramo riješiti zbog hrvatskih poreznih obveznika. To smo riješili izmjenom zakona, odnosno sa predočenjem obvezne potvrde o pripadnosti Hrvatskoj vojsci. Jasno, nakon toga je došlo do problema i to samo na polju njegovatelja i samo na polju automobila. Ortopedska pomagala i mirovne nisu nikad došle u pitanje. Najnovije izmjene zakona koje su bile u proceduru, koje smo, gospodine Đuro, na vaš zahtjev povukli, su rješavale to pitanje. Je li točno ova priča s ortopedskim pomagalima? S obzirom da niste upoznati, 13 godina sam predsjednik udruge 100% Hrvatskih ratnih vojnih invalida prve skupine. Kako je moguće da su ti ljudi imali potvrdu o statusu branitelja kad im se davala mirovina, kad im se davala invalidnost? Druga stvar, oduzeto im je pravo na njegovatelja, na automobil, supruga nema pravo na mirovinu kad umre, nemaju pravo na ortopedska pomagala. Gospodine Vidoviću, malo pročitajte sve pa ćete znati malo više. Ovo je naša problema. Prije svega, protiv svake sam osobne uvrede. Da vam iskreno kažem, nisam vidio natpise koji su bili. Vidio sam 2-3 natpisa koji su bili oko mene. Ako postoji taj natpis, ako postoji osobno vrijeđanje, ograđujem se od toga, nikad mi nije bilo stil osobno vrijeđati. Uvijek govorim o događajima, o činu koji se radi, a ne govorim o osobi. Nikad mi nije bila namjera i ne podržavam to. Druga stvar, kad ste govorili o 2001. i ovoj, ne možete, kako ste reagirali na smanjenje kad je HDZ smanjivao, a kako ste reagirali kad je SDP smanjivao, odnosno Kukuriku koalicija? Jesam, gospodine Vukšiću, 2001. 60% 100% invalidima smanjivao. 2001. Splitska riva se dogodila ne zbog toga, Splitska riva se dogodila zbog drugih stvari. Zna se šta se poručivalo Račanu, koje su vrane trebale kopati kome oči i tako dalje. Ja sam govorio o prosjeku 100% invalida 2001. godine, gospodine Vršić. Ja vam govorim o Splitskoj rivi. Ja sam jasno rekao šta sam. O Splitskoj rivi. A druga stvar koja je vrlo važna, koja se poruke pošalju. Zbog čega su izdajnici hrvatskog naroda svi oni koji ne misle isto kao što misle ljudi u šatru? Zbog čega? Zbog čega smo mi loši Hrvati koji ne mislimo tako? Prije svega, ja ću se boriti za vaša prava. A i ostalom, i kad sam govorio o Saboru, govorio sam principijelno što mu smatram, možda sam u krivu,
Govorio sam o pogreškama vlasti, o pogreškama premijera, ali o pogreškama koje se upućuju isto tako obrani. Uključimo i drugi. Gospodine Dujmović, što kažete na ovu tezu da su prosvjednici branitelji, mač HDZ-a kojim se ruši aktualna vlada? Ma ne, gledajte, ja mislim da je odnos SDP-a prema braniteljima i odnos HDZ-a prema braniteljima drugačiji. Pa ako hoćete i odnos prema ćirilici. Sad je gospodin spomenuo da je to legalno, da je to legalistički. Tako je, zakon je izglasan. Ali nas nije podsjetio kako je zakon izglasan. Franjo Tuđman je donesao zakon, odnosno Franjo Tuđman, vlast Hrvatska u doba Franje Tuđmana, zakon o nacionalnim manjinama koji je uključivao priču o dvojezičnosti. Tamo je uzet princip da je tamo gdje ima 50% pripadnika manjina, što je bio evropski standard, uvodi se dvojezičnost. Ivi Račan dolazi na vlast i mijenja tu ustavnu odredbu, smanjuje s 50% na 33%. I sad, naravno, gospodin Lakonski kaže to je zakon. To je zakon. A koga je smanjio s 50 na 33? Koja je intencija? Ma ko je predložio to? Dakle, 2/3 zastupnika u Saboru. Ko je predložio promjenu ustava? Dakle, postao je dogovor oko toga. Kakav dogovor? A postao je neki razlog zbog čega je taj dogovor napravio. Pa da, ali ja mislim, po čemu je taj, po koji dogovor? Pa nemojte mene pitati o povijesti, ja vam govorim. Samo da završim učenicu. Kad bi se u Vukovaru napravilo ono što se napravilo u Vrgorcu, vidjeli bi da li je to 33% ili nije. To je jedna stvar. Druga stvar, kad govorimo o odnosu SDP-a i HDZ-a... Dakle, da se popišu svi oni koji spavaju u gradu. Tako je, kao što se popisali u Vrgorcu Hercegovci, pa je broj bio manji. Što ne popišu koji građani Vukovara spavaju u Srbiji, pa biste vidjeli da li je to 33% ili ne. Registar branitelja. Prije registra branitelja, takva hajka se širila protiv branitelja, da ih ima previše, da su lopovi, da imaju mirovine koje ne zaslužuju, da će registar pokazati taj lopovluk, sve smo to zaboravili. Znate koji je meritum registra branitelja? Što je Fred Matić iz registra izbacio ljude koji su prvi branili Hrvatsko, a to su dragovoljci. Nema ih u registru. I zato je idući dan dnevni tisak napisao veći je broj branitelja SDP-ovaca nego HDZ-ovaca. Kad izbacite dragovoljce, imate borbeni i neborbeni sektor, izbacili ste ljude koji su uistinu branili Hrvatsku od prve sekunde. Zašto je iz registra branitelja izbačen status dragovoljaca? Evo, nek mi bilo ko objasni, ja ću biti predstavljen. Jeste, onda vi ste ostali u registru ili ste izbačeni? Ne, nema te odredbe. Niste upisani. Će vam reći. Pa ne postoji odredba, samo hoću reći. Dakle, mislim da su u registru branitelja svi ljudi koji su zakonski ostvarili pravo kao hrvatski branitelj, koji su registriran kao hrvatski branitelj i koji su zaista bili u ratu kao hrvatski branitelj. Prvo, velika pompa je bila kod tog registra, pa ono, tresno se brda, rodio se miš. Amo ništa razjasniti. Dakle, registar hrvatskih branitelja, popis časnih ljudi, ja sam ponosan što se nalazim u tom registru, vjerujem i svi ovdje koji su bili u ratu. Dakle, ja ne vidim uopće oko čega je problem oko registra hrvatskih branitelja. Nitko tu nije išao loviti ni vještice, ni bilo šta drugo. To je prvi dio. Drugi dio, isto tako što moram reći. Dakle, mi uporno nudimo izradu novog zakona o hrvatskim braniteljima, o pravima hrvatskih branitelja. Međutim, evo, do dan danas nismo dobili povratne informacije. Ono što dobivamo, to dolazi kroz ministarstvo i to nije meritum stvari. Bojite li se da će... Dakle, evo, ja javno pozivam gospodina Glogoškoga da predložite zakon o pravima hrvatskih branitelja. Predložite zakon, ja vam obećavam, ja ću ga podržati kao organski zakon. Da. Jeste li vi budući ministar branitelja? Ne, ja nisam budući ministar branitelja. I mislim da nije sad ni vrijeme za takvo pitanje. Ministar branitelja je gospodin Matić, koji je ratni heroj, koji je dobar ministar uz bok Juraja Njavri. Ja nemam nikakvog razloga. Ali bilo je neki medijski špekulacija, pa i prosvjednici govorili da bi mi bili prihvatljivi. Jeste čuli za to? Gledajte, to ne možete mene pitati. Dakle, kažem, Fred Manč je... Gospodin Glogoški, bili vam, dakle, u ovom konkretnom slučaju gospodin Vidović bio prihvatljiv kao eventualni ministar? Sada špekuliramo, ministar branitelja. Pa gledajte, ja mislim da apsolutno ne trebamo trenutku raspravljati o tome, treba raspravljati o stvarnim problemima koji jesu. Odgovorio bi gospodinu Vidoviću na jednu stvar. Mi radimo, gospodine Vidoviću, sa pravnim stručnjacima novi zakon koji treba postati ustavni zakon, a ne, kako vi kažete, organski zakon. Što ste, vi kažete, nudite? Da, nudili ste. Nudili ste izmjenu i dopunu zakona. Što ste htjeli tom izmjenu i dopunom zakona napraviti? Pa rekao sam malo prije što smo htjeli. Ne, nemojte, gospodine Vidoviću. Nemojte, gospodine Vidoviću. Htjeli ste opet trgovati sa hrvatskim braniteljima. 20.10. sam bio na sastanku s ministrom branitelja.
20.10. bio na sastanku kada nam je rečeno ovako, evo dobro, vratit ćemo vam ovo, ali vam nećemo dati ovo, ovo i ovo. Što je to trgovina? Mi nismo trgovci, gospodine Vidović. Gospodine Jacek, što kažete na sve ovo? Dakle, vidimo da je dosta teška situacija u društvu, stalno se govori o nekim rezovima, otkazima, smjenjanju ljudi u javnoj upravi itd. Treba li se branitelji prilagoditi tim uvjetima ili je stvarno sramotno kada ljudi iz HVO-a koji nemaju ruke i noge nemaju pravo na proteze? Pa naravno da je sramotno diskriminacija bilo kojih invalida, kako vojnih, tako i civilnih. Ja svjedočim kao ratni vojni invalid uistinu iznimno bezobraznoj diskriminaciji ratnih vojnih invalida, ali isto tako i civilnih vojnih invalida. Žao mi je da smo dosta vremena ovdje izgubili uistinu na nevažne stvari, ko je koju ruku digao i zbog čega. Meni je baš drago kad je ovako dinamična rasprava. Ma da, u redu je, ali bilo je lijepo da govorimo o puno važnijim stvarima. Slušamo kad se govori o registru. Ta stvar se vrlo jednostavno može, ne znam zašto niti jedna politička opcija ni druga ne napravi ono što je najjednostavnije rješenje i najučinkovitije. Neka se postroje i vrlo brzo će se znati ko tu pripada, a ko tu ne pripada. Pa ćete vidjeti iznenađenja kako će se registar pročistiti i bit će jako puno novaca za branitelje i za ratne vojne invalide. Ne treba povećavati iz ove sadašnjeg budžeta kakav jest dodatni novac. Novac ima dovoljno. Samo je odlazi tamo gdje ne treba odlaziti. Mislim da puno ljudi dobija nešto što nisu zaslužili. Ako mogu spomenuti još šta je... Tko dobija nešto što nije zaslužio? A oni koji su regulirali status, a nezasluženo koji su regulirali status. Govorite o lažnim invalidima. Pa mislim da je to naša sramota da mi trpimo u našim redovima ljude koji nemaju pravo na to. To treba otvoreno reći. To su ljudi koji će biti vrlo lako prepoznati, neka se postrojbi, bilo koja postrojba, od Vukovara do Dubrovnika, svi ćemo mi prepoznati ko je bio tu s nama, ko s nama nije bio. Ako mogu još spomenuti, meni je drago da je gospodin Klukoški, gospodin Kleme i ne znam ko je još bio kod predsjednice. Međutim, što tu nije u redu? Nije u redu da je gospođa predsjednica već od samog početka svog mandata da podržava nelegalno okupljanje, nezakonito postupanje, jer na taj način ja se pitam, ako ja dignem šator zajedno sa ljudima, kojih ima jako puno, vjerujte mi, ako mi budemo protestirali, da li ja mogu očekivati da će predsjednica doći kod nas? Evo, ako mogu ovim putem, ja bih predsjednicu zamolio, molim vas, hoćete li primiti mene i sve branitelje koji stoje iza moje inicijative? Možemo li mi doći u situaciju da vam kažemo što nas muči i isto tako, možemo li govoriti o tome koji su sve problemi koje mi ne možemo ostvariti? Jer gospodin Glogoški kao predstavnik jedne udruge, 100% ratni vojni invalida, sasvim u redu da on kao predstavnik govori u ime te udruge. Ali ne može si dati za pravo da kad izlazi iz Sabora, da kaže da u Saboru nisu mogli govoriti oni koji su najzaslužniji, koji su napravili Hrvatsku državu. Prije svega, ja kao branitelj kažem, mi nismo napravili Hrvatsku državu. Mi smo je obranili, ali nismo je napravili. A drugo, ko će govoriti u Saboru u ime branitelja? Pa mislim da je prije svega sramota, neću sad pokazivati rukom, svih onih branitelja, saborskih zastupnika, koji su branitelji, ali koji progovaraju u ime svoje političke opcije. Meni je uistinu žao da još nisam prepoznao nekoga ko govori u ime branitelja, bez obzira koje je političke orijentacije bio. Mislim da to nije fair. Ako mogu još dodati, u vezi šatora. Šator bi ja uistinu podržao, jer kad bi ja gledao samo sebično svoje materijalne interese, pa ja bi bio na njihovoj strani. Ali ja smatram da je puno važnije štititi državu. I zbog toga ja molim gospodina Glogoškog i sve one koje stoji iza šatora, neka uklone političke parole. Neka uklone parole koje prijete građanima ove zemlje. Koje posebno smete u parole tamo? Pa pazite, evo, na samom ulazu u šator stoji ogroman natpis, 91. oba su pala, 2015. oba će pasti. To je prijeteća poruka koju ja uistinu zazirem. Ne znam na koga misli, gospodine Erce, ko su ta dvojica koja će pasti? Ne znam na koga on misli. Evo ja vas pitam, ako stoji poruka, onda to su Šibenčani, možda će moja Klem pasti. Mislim da je to jako naivno tako nešto govoriti. Misli se vrlo dobro na predsjednika vlade i predsjednika države. To vi mislite. I s obzirom da je nakon izbora rečeno jedan je pao, sad će pasti drugi. Mislim da je to neprilično. Predsjednik Josipović je njihov predsjednik. Ja bih molio, gospodine Glogoški, da li je bio vaš predsjednik Josipović, da li je to bio vaš predsjednik? Da, bio je predsjednik. Da li je predsjednik vlade vaš predsjednik? Da, je. Da li ih
da li zastupate, odnosno da li vaši ljudi poštuju instituciju predsjednika države i predsjednika vlade? Da li predsjednik vlade i predsjednik te republike koji je bio poštuju hrvatske branitelje i domovinski rat? Pa mislim, odgovorite mi prvo na to. Naravno, ja ću reći, ne poštuju u onoj mjeri koje bi trebali, zato jer su hrvatski branitelji... Naravno da ćemo se složiti, ako nam je stalo do hrvatskih branitelja, složit ćemo idemo se. Glas se. Idemo samo, čuti glas javnosti. Idemo čuti glas javnosti. Niste mi dali od početka riječ, ako mogu još samo nešto. Pa ćete onda sad uzeti sami, ajde. Gospodin je rekao da trebamo govoriti o važnim stvarima, zašto se mladi iseljavaju. Je li to prava tema? Jedna od velikih problema je što je mlade, ali isto tako i starije ljude, u ovoj zemlji strah. Ovako postupanje uniformiranih osoba. Mislite da se iseljavaju zbog branitelja? Ne. Ja to nisam rekao. Ali, militantne prijetnje uniformiranih osoba koje su na nelegalnom skupu prijete rušenjem vlade, prijete rušenjem ustavno-pravnog poretka. To je nešto što, to je nešto što straši građane i još i što kažu ti isti građani. Straši branitelje. Branitelji su jako u velikoj mjeri prestrašeni. Je, zato ste psa i poveli u emisiji. On je bio rekao da se branitelji bilo koga boje. Nisu bojali. Ja ću vam pokazati sutra. Granata, sutra ću vam pokazati te branitelje koji se boje. Točno tako. Dobro, evo neki komentara koji su stigli na našu stranicu HRT Vijesti. Kaže Anđelka Biškup, kada se ispoštuju svi zahtjevi, kada se branitelji budu poštivali i tretirali onako kako su zaslužili stvarajući našu državu, a Facebook pitanje moram prvo pročitati, dakle, kada i kako će završiti prosvjed branitelja. Mihael Stubičan, nakon parlamentarnih izbora, već viđeno u Splitu na Rivi. Sljedeći komentar, Valentino Pema, a kako je počeo? Spontano. Sljedeći, Nada Rodi, kada bi se tako bar brinuli za gladne, obespravljene, bez plaće. Sljedeći komentar, Andrijana Žderić-Martinović, smjenom vlasti, bez obzira tko su i većinu, ne poništava se štetni zakon koji stupa na snagu u 6. mjesecu, tako da će prosvjed trajati još dugo. Pogledajmo dalje, Srećko Perko kaže, prosvjedi će prestati u onom trenutku kad se branitelji budu osjećali kao oni koji su najzaslužniji za stvaranje Republike Hrvatske, a ne kako ih mediji i vladi bliske udruge prezentiraju kao teret društva i borce za privilegije. Imamo nekoliko reakcija, gospodine Vukšiću, krećemo. Ja se htio reći, ovaj put se slažem sa gospodinom Glogoškim, čim su branitelji rekli da žele komunicirati, žele razgovarati sa premijerom, znači da poštuju premijera, da ne bi bilo da su branitelji protiv institucija. Stvar jest u tome da mi vrlo malo komuniciramo. Nikad branitelji nisu došli, tu ste vi u pravu. Oni dolaze političkim strankama koje podupiru. Nikad nisu došli, rekli ste Vukšiću, vi ste nezavisni, mi ste drugčije, ajmo mi porazgovarati o tome što branitelji hoće. Hoćete vi braniti naša prava ili neće? Oni su, to su dva tabora. Vi ste HDZ-ov tabor. Svi ste otrčali nakon što je Kolinda Grabar-Kitarović osvojila, ne svi doslovce, većina je tamo bila. Predsjednica nije smjela napraviti to da ne posjeti pred ministarstvom branitelja je bila da ne ode kod ministra i kaže oprostite i da ga zašpota ako treba. Što vi to radite? Ne, ignorirala ako da ne postoji. Sve mi se čini da je i ona glasnogovnica HDZ-a i da je dio branitelja su glasnogovnici HDZ-a. Imate i druge saborske zastupnike. Imate one saborske zastupnike koji nisu na popisu, a bili su u ratu. Imate i te. Prema tome, gospodine Vukšiću, uputili smo klubovima zastupnika u Hrvatskom saboru da nam se očituju. Tri kluba su se očitovala. Što je s ostalim? Da li kultura... Bio sam na onom sastanku koji ste sazvali, s kojeg ste otišli, ja sam se htio tamo direktno. Ne, posle toga smo mi postali. Da li kultura nalaže barem da su se očitovali oni koji su i protiv toga kao što je to napravila Hrvatska stranka umirovljenika? Zašto to klubovi nisu napravili? Kolega Dujoviću, što je kažete na ovaj poziv ministra Ranka Ostojića da prosvjednici identificiraju organizatore u svojim redovima? Pa neobično, moram priznati. Ja nisam čuo za tu praksu. Meni se čini da bi MUP trebao biti taj koji će identificirati ili da sad svakog ispituje. Onda i locirati i transferirati. Pa ne, mislim da je to ovoga... Dobro, već je bio jedan presedan, da se ne bi sad pravili svi blesavi, bio jedan presedan neprijavljenog skupa kad isto policija nije urodovala i to je ministar objasnio, tiče se Varšavske. Prema tome nije ovo prvi put u tom kontekstu. Nemojmo se držati toga kao medijom. To opet ne govorimo... To nije točno. Kao sa Varšavskom nije točno i na što se ministar poziva, to nije točno. Pozvao se na ustavni zakon, na rješenje Ustavnog suda. Bilo bi lijepo da je ministar rekao na koju se točno odluku, na koju odluku mislio, jer se radi o tome da je jedan protestant u Varšavskoj lupao po ogradi, dobio prijavu
za remećenje javnog reda i mira, doveo tu stvar do Ustavnog suda i pokazalo se da on ima pravo. Ali to se ne može primijeniti na branitelje. Pa dobro, znamo. To nije ista stvar. Da, ali to nije meritum stvari. Vi ste se zakočili za to, to naprosto nije meritum stvari. Pravna država... Ja sam se zakočio samo da je ministar prvo prije 15 dana, kad sam ga prozvao u peticiji i kad sam mu rekao, ministre, primjenjujte zakon, on je rekao da nije nadležan. Sada se nakon 15 dana sjetio, nakon peticije, a rekao bih, naročito nakon što je HTV dva puta u dnevniku odvrtila, citirala zakon koji smo mi citirali 14 dana prije toga, onda se ministar sjetio da je ipak nadležan. Pa dajte, ministre, odlučite se sa nadležnim ministar. 4 mjeseca su branitelji u Savskoj. 4 mjeseca Ivo Josipović ništa ne radi, osim što je jedan put došao tamo, nakon što je bio na skupu gospođe Teršilić, gdje je pozvao savješću društva, što je naravno da su branitelji morali primiti sa, u najmanju ruku, skepsom taj posjet. Jer dokumenta i branitelji misle potpuno drugačije. Dakle, 4 mjeseca niko ništa ne radi. I sad hrvatska predsjednica pozove predstavnike, ja mislim, 25 udruga na razgovor. Opet ne ovaj daš. Zašto nema Freda Matića? Zašto ga nije pozdravila? Dakle, sad se napokon počeo rješavati problem. Ja mislim da je sramota ove vlasti koja šuti i gleda i piše toalet i vodu koliko ovoga daje braniteljima i pušta u nedogled da se to razvije. 4 mjeseca, nema razgovora, nema prvi. I sad prvi put hrvatska predsjednica poziva na razgovor, opet ne valja. Gospodine Vidoviću, čuli smo najavu na početku emisije, dakle u travnju veliki prosvjedi, branitelji zajedno sa svima koji su obespravljeni u društvu, dakle od otpuštenih radnika iz HŽ-a do udruge Blokirani. Bojite li se tog scenarija? Ne, zašto bi se bao? Pa ljudi imaju pravo iskazati svoju demokratsku volju, meni to uopće nije sporno. Dakle, čak i ne vjerujem da će od toga doći, ali o tom potom. Evo, meni je žao što čujem ocjene iz usta gospodina Dujmovića da nije dobro da je predsjednica primila branitelja. Ne, sjajno je da je primila. Kako god. Naravno, ja pozdravljam u svakom slučaju svaku inicijativu koja ide u cilju dogovora, koja ide u cilju razgovora, ali kažem, mi smo isto tako otvoreni za razgovor i gospodin Glogoški i gospodin Klem, pa i neki drugi ljudi znaju da ja cijelo vrijeme komuniciram praktički sa braniteljima. Isto tako, primjetno je, određeni ljudi koji su sudjelovali u samom vrhu prosvjeda, praktički neću reći da su bili organizator, jer kao što znamo, ne znamo tko je organizator, određeni ljudi koji su sudjelovali u samom vrhu prosvjeda su se odvojili od tog prosvjeda, dali su javne izjave da njima nije stalo do prava branitelja, nego da rade politiku od toga. I ja sad više zaista kao zastupnik nemam razloga sumnjati da se iza toga odvija politika. I držim da to jeste politika HDZ-a i to ide u tom smjeru, politika nažalost. Politika bi bila, gospodine Vidoviću, da ste odmah nakon par dana prihvatili naše zahtjeve, tada bi bilo jasno da nema politike. Moramo se dogovarati, ne možemo doći sveto pismo i prihvatiti ga. Evo, ja vam preporučam, pošto vas i HDZ i HDSSB podržava, i ja ću to podržati. Tražite smjenu gospodina Matića u Saboru. 30 zastupnika neka potpiše i nakon toga će se otvoriti rasprava i obranitelje. Evo vam, evo prilike. Zašto ne legalnim putem ići? Biće nam drago da potpišete zaključak. Ja sam i zadnji puta rekao da sam za raspravu u braniteljima, ako se sjećam. Ok, pola rečenice, kraj. Došlo pola rečenice. Pozivam ministra Matića, pozivam predsjednicu države da dođu sutra u 11 sati u hotel Holiday Inn, gdje će se skupi branitelji koji se zalažu za poštivanje zakona Republike Hrvatske, koji se zalažu za poštivanje Ustava, doći branitelji koji će iskazati svoj ratni put. Pozivam i sve građane kojima je stalo do zakona i pridržavanja zakona u Republici Hrvatskoj, do legalnih prosvjeda, da dođu, da nas se pridruže i da razmijenu. Pogotovo pozivam i civilne invalide. Jel pozivate gospodina Glogoškog? Da pače, bilo mi jako drago. Dobro. Samo da kažem, juče kad je gospodin Erceg došao u šator juče, policija bila u pripravnosti. To je dovoljan pokazatelj da zajedno surađuju na provokacijama. I zajedno ispričavam se. Zbog toga je gospodin... Hvala vam svima na gostovanju večeras u Otvorenom, ovdje moramo stati. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Od idućega tjedna Otvoreno možete gledati u novom terminu 3 dana u tjednu, dakle ponedjeljkom, srijedom i petkom, nakon 3. dnevnika. Dakle, u kasni sat oko 22:30. Kako rekao, hvala na pozornosti i laka vam noć.